Datum je 26. siječnja 2022. godine. Moja supruga i ja upravo smo potvrdili svoje sumnje. Na putu nam je drugo dijete. Uzbuđenje, veselje i općenita sreća ispunili su naš dom. Međutim, toj sreći je ubrzo došao kraj, a uzbuđenje upravo je postalo puno veće. Trudnoća je počela kao i svaka druga. Amplificirani osjećaj i emocije, planiranje unutarnjeg preuređenja, upoznavanje male kćeri s činjenicom da će brzo dobiti najboljeg prijatelja. No ubrzo su se počeli pojavljivati prvi znakovi da nešto nije u redu. Naša beba u trbuhu je puno mirnija za razliku od Seke. Supruga je postala vrlo zabrinuta. Vele da majke imaju 600 čulo za neke stvari. Ja velim da imaju 600 čulo za sve stvari. Tako je i bilo. Počela je češće posjećivati ginekologa koji je svaki put rekao da je s bebom sve u redu. Sve je na broju, beba se normalno razvija, bez panike. Bilo nam je puno lakše. Život se nastavio, euforija se vratila i moja se obitelj počela najnormalnije pripremati za prinovu u našoj kući. Onda su se pojavila krvarenja. Najprije su ta krvarenja bila mala, neprimjetna, bezbolna. No kako je vrijeme odmicalo, postajalo je sve obilnije i bolnije. Supruga i dalje često posjećuje ginekologa koji sve to pripisuje hematomima. Hematomi su nakupine zgrušene krvi izvan krvnih žila, nastaju kada prilikom udarca ili puknuća krvne žile krv izlazi iz krvožilnog sustava. Što opet izaziva pitanje, odakle krv dolazi? Gdje je puknuće? Supruga sada mora strogo mirovati, dobiva nekakvu terapiju za održavanje trudnoće i nervozno čekamo da prođe tih 9 mjeseci. Ispočetka je djelovalo, žena je mirovala, krvarenja se nisu pogoršavala, ali opet s vremenom postaju nepodnošljiva. Već smo sami sebi bili dosadni odlascima u bolnicu na hitni prijem. Svaki put isti odgovor, hematom, mirujte. Žena sada provodi dane na kauču. Najveći poslovi su bili odlazak na WC i eventualno kuhanje kave. Postalo je smiješno. Znamo što je održavanje trudnoće, a što je indikacija na neki veći problem. Onda je počelo. Supruga me zove na posao. Opet krvarenje. Tješim je, velim joj, evo za 2 sata se skidam i dolazim, znajući da će nas opet slati doma. Međutim, ona inzistira i veli, ovo nije dobro. Ovaj puta je drugačije. 3. svibnja 2022. Moj stari BMW iz 2001. godine sve je svoje konje ostavio na autocesti kad sam žurio po nju. Napokon stižem i pravac bolnica u Čakovcu. Putem razgovaramo. Ja i kao i svaki suprug preispitujem sve što je radila, pokušavajući pronaći opravdanje za krvarenje, navodeći se po preporuci doktora, mirujte. Međutim ništa, sve je bilo kao i do sad. Jesi li se spotaknula i pala? Nisam. Stižemo u bolnicu, već smo poznati, izvolite uđite, supruga ulazi, a ja čekam u čekaoni. Gledam po mobitelu popis namirnica za dućan u koji idemo nakon pregleda i razmišljam imamo li vremena pokupiti kćer iz vrtića ili da organiziram nekog da nam je pokupi. Nije mi bilo na kraj pameti da će bilo što biti drugačije. Suprugu su odveli u rađaonu, pošto je bio već 28. tjedan trudnoće. Doktor izlazi. Gledam i shvatim da je to moj dobri kolega iz mlađih dana. Nasmiješim se, pozdravimo se i veli on, žena ti je otvorena 4 cm. Ja od tog trenutka ne čujem ništa. Vidim da se doktorova usta otvaraju, ali ne čujem ništa. Muk. Kako otvorena? Pa zatvorite ju. Beba ne smije van još 3 mjeseca. Tko, što, kako i zašto, u glavi se počinje stvarati scenarij. Sam s kćerkom doma, posjećujem ženu u bolnicu 3 mjeseca, malo je gnjavaža, ali sve je u redu. Vraćaju nam se doma i nastavljamo normalan život. Doktor nastavlja govoriti i odjednom čujem Zagreb, Petrova bolnica. Ako se beba rodi, bolje je da se rodi odmah tamo nego da se prevozi nakon poroda. Kako on govori, tako suprugu izvoze na hitnim ambulantnim nosilima. Pogledi nam se sretnu i nosila se zaustavljaju, točno ispred mene. Supruga je uplašena, ja još više.
Medicinska sestra veli, želite li supruge nešto reći? A meni iz usta izleti, imaš punjač za mobitel? Da, opća zbunjola. Nemam, veli žena zbunjeno. Sestra je prepoznala paniku i odmah se ponudila da će joj posuditi svoj. Bravo, sestro. I tako oni nju odvezu u Zagreb, a ja idem po kćer. Sjećate se kako sam rekao za scenarij u glavi i posjetama u bolnicu 3 mjeseca? Da barem. Na ono što je slijedilo, nitko se nije mogao pripremiti. Supruga stiže u Zagreb gdje joj daju tokolizu za sprječavanje otvaranja. Vele joj da neko je majke tako uspješno održa trudnoću do kraja, ali u bolnici sa strogim mirovanjem i da idemo dan po dan. U noći između 4. i 5.7. suprugu budi oštra bol u gornjem dijelu trbuha i počelo se spuštati krv. Sestre i dežurni liječnik su intervenirali i držali sve pod kontrolom dok ujutro nisu došli doktori. Sad je jutro, 8:50. Supruga ide na pregled. Doktorica sjeda i navlači rukavice. Međutim, kad se okrenula prema supruzi, prestala je navlačiti rukavice i veli kolegama, zovite gore hitno. Porod je već počeo. U roku od 10 minuta supruga je bila u operacijskoj sali. Beba je bila na zadak. Nije bilo dobro. U 9:20 rodila se naša mala beba carskim rezom. Doktor je tada još satima spašavao ženinu maternicu. Izgubila je jako puno krvi. Onda stiže prva slika. Probudila se, sve ju boli, ali je dobro. Stabilno je riječ koju doktori vole koristiti. Našu malu bebu može vidjeti tek sljedeći dan. Apgar test je ocjenjivanje stanja djeteta nakon poroda. Razvila ga je anesteziologinja Virginia Apgar 1952. godine i po njoj je dobio ime. Obuhvaća bitne funkcije za život djeteta izvan maternice u prvim trenucima nakon poroda. Sastoji se od 5 kategorija: mišićni tonus, srčana frekvencija, refleksi, boja kože i disanje. Ocjene se daju pojedinačno za svaku funkciju. Po svakoj kategoriji mogu biti 0, 1 ili 2. U najvećem broju urednih porođaja Apgar određuje ginekolog, a kad očekujemo određene komplikacije s djetetom nakon poroda, Apgar određuje pedijatar neonatolog, koji je zbog toga nazočan takvom porodu. Bodovi se određuju u 1. i 5. minuti nakon poroda. Maksimalna ocjena je 10/10. Naša Apgar ocjena 4/6. Sljedeći dan supruga posjećuje bebu. Nervoza je sve veća. A onda mi stiže i slika. Srce mi je palo u želudac. Nisam razumio što gledam. Svi moji najveći strahovi su se obistinili. Svi mi mislimo da kad bi se nama to desilo, mi se nikako ne bismo mogli nositi s time. No dobra je stvar da u tom trenutku ostajete sabrani. Malo se sažalijevate, ali brzo skopčate da time ne pomažete nikome. A pogotovo svojoj supruzi i tome malom bebaču. Ono što je odmah bilo očito je da beba ima problema s udovima. Za neke dijagnoze na prvom nalazu nikad nisam čuo, nisam znao što su, niti kako se sa njima živi. Vidjevši našu bebu na respiratoru i da mu je koža skoro pa prozirna, nismo znali što očekivati. Jedan nas je doktor pripremio na najgore i posumnjao na Edwardsov sindrom. Edwardsov sindrom, poznat kao i trisomija 18, genetički je poremećaj koji je uzrokovan pojavom treće kopije ili dijela kromosoma 18. Utječe na mnoge dijelove tijela. Bebe su često rođene malene i imaju srčane greške. Doktor je pretpostavio da će beba živjeti još samo koji mjesec. Smračilo nam se. Zašto je to tako i što se desilo? Koji je razlog svemu tome? Kako sam shvatio, tijekom carskog reza još je jedan problem ustanovljen. Placenta akreta. Placenta akreta je posteljica koja je abnormalno srasla sa stjenkom maternice i to izaziva zakašnjeli porod posteljice.
Funkcija posteljica je očuvana i normalna, međutim posteljične resice urastaju u miometriji, to jest prelaze granicu normale. U takvim se slučajevima nakon ručnog odljuštenja posteljice javlja masivno poslijeporođajno krvarenje. Prenatalno se može dijagnosticirati ultrazvukom. Kad googlate termin placenta accreta i kad dođete do dijela s komplikacijama, zastoj u razvoju djeteta je najčešći pojam. Fetus u utrobi miruje. Kada fetus miruje, on se ne razvija kako bi se morao. Još jedna riječ koja se pojavila, a ja ju nikad nisam čuo, bila je equinovarus, prirođeno uvrnuto stopalo. Međutim, to je puno češća pojava, pogotovo kod muških beba. Rješava se djelomičnim rezom ahilove tetive i fizičkim vraćanjem stopala gipsom. U teoriji stopala se više ne bi trebala vraćati. Međutim, to nije slučaj kad imate posla sa sljedećim pojmom koji mi se prvi put pojavio u životu. A ovaj je opasan. Artrogripoza multipla congenita. Artrogripoza. Prva pomisao je gripa, što ukazuje na probleme sa dišnim sustavom, a naša beba je na respiratoru određenja pa ima smisla. Međutim ne. Ima on problema sa disanjem, ali to ima drugo ime. Artrogripoza je prirođena bolest mišića lokomotornog sustava kod koje su naročito naglašene kontrakture zglobova. Laički, mišići, tetive i kosti ne slušaju jedni druge i ne rastu istom brzinom. Također je prisutni apsolutni tonus mišića, što znači da su mišići slabiji nego kod djece bez tih problema. Ta se dijagnoza naravno manifestira kod svakog djeteta drugačije. U našem slučaju nekih mišića uopće nema. Kako živjeti s tim? Vježbati svaki dan. Najveći neprijatelj toj dijagnozi je rast i mirovanje, tako da je do odrasle dobi borba svaki dan. Postoje i operacije kojima se može određenim zglobovima povećati mobilnost, odnosno dužina pokreta. No ne postoje operacije kojima se može ojačati mišić. Nama su se u dijelu jačanja mišića i održavanja pokretljivosti najbolje pokazali Vojta terapija i EMET tehnika. No to su teme za jedan drugi video. Osim fizičkih problema, naša beba ima i dišnih problema. Nakon što su ga skinuli s respiratora, stavili su mu traheostomu, takozvanu kanilu, i o tome ću detaljnije u nekom drugom videu. Problem koji nam je najveći od svih ipak je bio i još uvijek je gutanje. Takozvana disfagija je pojam za teško ili otežano gutanje. A gutanje je vrlo složena aktivnost koju stvarno uzimamo zdravo za gotovo. Da parafraziram našu dragu terapeutkinju, gutanje je život. I to je jedna jako velika istina. Naša je beba dobivala hranu na nazalnu sondu, a to je plastična cijev koja se kroz nosnu šupljinu gura skroz do želuca. Da, upravo je tako užasno kako izvuči. Ne znam za vas, ali meni kad su gurali štap u nos da bi me testirali na koronu, meni se svaka dlaka na tijelu dignula. Najgori dio je da kad dobite bebu konačno doma nakon pola godine, tu sondu mijenjate sami svaki tjedan, nekad i više puta tjedno. Mogu samo zamisliti kako je roditeljima čije dijete može koristiti ruke pa si sami čupaju van. I onda roditelj opet mora, ne želim ni zamišljati. Međutim, nakon dužeg vremena i puno savjetovanja sa liječnicima i drugim roditeljima, odlučili smo se na perkutanu endoskopsku gastrostomu, rupicu u želucu. O tome ću raditi video, no ono što želim još spomenuti je da nismo imali nikakvih pomaka glede gutanja tako dugo dok nismo našli odličnu logopedinju koja nam je preporučila elektrostimulaciju mišića. Svi linkovi su dolje u opisu. Elektrostimulacija mišića i radna terapija kod logopeda se pokazala kao pobjednička kombinacija kod nas. Trenutno naš bebač može gutati vodu u poluležećem i ležećem položaju, svu količinu koju mu ponudimo. A kašastu hranu ovisno o tome kakav mu je dan. To je nešto što nikad nisam mislio da ću gledati. Naravno da sam si postavljao ono pitanje zašto? Ali to je gubljenje vremena. Zanimljivo je i to da je naš momak genetski čist. Nema anomalija, nema viška ni manjka kromosoma, ima samo nekakvu mutaciju gena koji ima veze sa sluhom. Ali to mu ima i Seka, a Seki nije ništa. Ništa na genetskom testiranju nije vanredno. Svi njegovi problemi pojavili su se čisto simptomatski.
Sve je to rezultiralo mirovanjem i nerazvijanjem fetusa. Beba je došla van prebrzo, a kad je bila unutra nije se razvijala kako bi se trebala zbog svega što je se u njezinoj kućici događalo. Sad, prepuštam vama da se pitate isto kao što sam se i ja. Sad kad smo to maknuli s puta, ono što želim napomenuti je da smatram da za svaki problem na ovom svijetu postoji ovozemaljsko rješenje. Mi smo tek na početku putovanja i već smo riješili brdo problema. Strah me pomišljati na ono što nas sve još čeka, ali kad se vidi rezultat, kakav god, sav strah nestaje i nastupa blagostanje. Najsretniji sam na kraju zbog toga što je beba konačno s nama doma, gdje smo ga naučili na kontakt, maženje i toplinu obitelji. Dugo nam je trebalo, ali sad kad se opustio i prepustio, sad je najveća maza. Pokazuje i kognitivnu snagu, pa sad radimo na komunikaciji. U igru ulaze komunikatori, slike, ne znam još ni sam. U planu su ortopedske operacije u inozemstvu. Stalno nešto. I sve ću zabilježiti. Jer kad bih ja imao stranicu ili video gdje sam mogao pročitati sve ono što me zanimalo vezano uz dijagnoze mog djeteta, značajno bi mi skratilo put. Kao na primjer kad aspirirate dijete s kanilom, da mu ne gurate pola katetera u grlo, nego samo za dužinu kanile. Ja sam godinu dana radio to krivo, dok me sestra u bolnici nije vidjela i pitala što to radite. Zato je ovo najmanje što mogu učiniti, a materijala bude sve više. Ovo je bila najsažetija verzija koju sam mogao ispričati i siguran sam da sam izostavio puno detalja. Naučili smo brdo terminologije, počeli smo cijeniti nove vrednote, a ja konačno mogu reći točno gdje se što u Zagrebu nalazi jer smo jedno vrijeme bili češće tamo nego doma. Ovaj video nije ispovijest roditelja sa djetetom s posebnim potrebama. Bit ovog videa je da ako ste i vi roditelji jednog takvog djeteta, da vidite da nas ima, da dijelimo uspone i padove, da si međusobno pomažemo i da se savjetujemo. Brdo je grupa i Facebook stranica na kojima smo i mi skupili brdo informacija. Međutim, ako nemate dijete s posebnim potrebama, ovo je video i za vas. Ako vidite da se majka muči sa takvim djetetom, da ga stavi u kolica jer joj muž mora raditi cijeli dan ili obrnuto, ponudite pomoć. Ovaj svijet nije napravljen za ljude s hendikepom. Pomozite nam da to promijenimo. I da, nakon svega što je naša beba proživjela, brdo stvari koje ovdje nisam spomenuo jer nikad ne bih završio, dali smo mu ime. Prikladno ime. Stijena. Dali smo mu ime